I onda, recimo, prođe neko vrijeme, naravno u ambijentu crkve, pa se malo trudiš na ispunjavanju zapovijesti, praktično, djelatno, znači malo više trpiš, mijenjaš sebe, aj sad da ne govorimo šta to sve može da podrazumijeva, mnogo toga, i to na vrlo praktičan način, ako hoćemo, uz to učestalo prizivanje imena Isusovog i onda Duhom Svetim malo po malo dolazi do promjena. Vidiš da se tvoj odnos, pazite, prema Hristu promijeni. Tajanstveno, znate, šta to znači? Duhom Svetim si pokrenut ka njemu. Daleko od toga da smo obavili sve, ali došlo je do promjene. Nekako je drugačije, tajanstveno, ali drugačije. Pa ti je sve lakše njegovo ime da prizoveš. Onda vidiš da ga sve češće prizivaš, pa da ti je bitno i njegovo slovo, njegova riječ, odnos prema liturgiji, odnos prema pričašću, a onda i odnos prema bližnjima, znate. U Duhu Svetome se razvijamo i raste ta ljubav prema njemu.